Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati jedan od onih mojih tajnih napitaka. Za čišćenje jetre ćemo danas specijalno govoriti. Jer ja u svojim istraživanjima godinama uvijek tražim načine kako da vi i naravno svi moji dragi pacijenti se na najbolje moguće prirodne načine liječi. A di će preća situacija biti nego pomoći funkciji naše jetre. Jetra kao takva radi preko 500 funkcija na dnevnoj bazi da bi mi ostali zdravi. Međutim, moderan način života je dotirao veliku većinu osoba do toga da počne oboljevati od jetre. I ona početne faze su nešto što mi nazivamo masna jetra, koja može biti alkoholna ili bezalkoholna jetra, masna jetra. Međutim, kasnije faze dovode do ciroze jetre, ožiljaka i u najgorim fazama raka jetre. Ovo je jedan od onih napitaka koji ću ja vama preporučiti da ga konzumirate kroz 10 dana svaki dan i na kraju emisije ću vam reći kako bi ja to vama preporučio tijekom godine da konzumirate. Sastojci za čišćenje i detoksikaciju i poboljšavanje funkcije jetre su nam sljedeći. Sve što vam je treba je napravite 200 ml čaja od mliječnog čička. Uzmite jednu malu žličicu šisandra praha, jednu malu žličicu kurkume u prahu, jednu malu žličicu soka od limona i jednu malu žličicu samoga meda. Svi ovi sastojci koji se nalaze u ovome, dakle, samom napitku, izuzetno su zdravi za funkcioniranje naše jetre. Na svom kanalu sam već puno puta pričao o mliječnom čičku, koji se smatra jednom od najboljih biljaka za čišćenje i detoksikaciju jetre. Ono sve što ćete vi meni napraviti, uzet ćete u dućanima zdrave hrane, kupiti ove dodatke koje smo sada potrebiti zapravo za ovaj sami napitak i ne može biti jednostavnije. Prvo ćete mi napraviti 200 ml čaja od mliječnog čička, zakuhajte vodu i unutra stavite, dakle, čaj, može biti vrećica, može biti, dakle, u nekoj drugoj formi i ostavite barem 10 minuta da se čaj od mliječnog čička napravi. I kada ste napravili čaj od mliječnog čička, kasnije ste ga procijedili i ostavite ga možda 5 do 10 minuta da se on ohladi. Sljedeći koraci su nam da uzmemo taj čaj i jednostavno mi ga isipajte u jedan blender i onda u blender mi dodajte jednu malu žličicu šisandra praha, jednu malu žličicu kurkume u prahu, jednu malu žličicu soka od limuna i jednu malu žličicu samoga meda. Za većinu ovih stvari vi ste vjerojatno znali, osim o nečemu što se naziva šisandra. Šisandra je jedna nevjerojatna zdrava biljka, imate isto tako kupiti jednostavno u dućanima zdrave hrane, a zašto je on danas nama bitan? U dućanima zdrave hrane kupite mi formu praha. To bi bilo onako super jednostavno, dakle, šisandra u prahu, ono sve što trebate znati da upravo šisandra ima nevjerojatne blagodati za poboljšavanje funkcije naše jetre. Šisandra kao takva, fokusirana na poboljšavanje funkcije jetre, pojačava proizvodnju enzima, pojačava antioksidativnu aktivnost i poboljšava funkciju, probavu i sposobnost uklanjanja otpada iz samoga tijela, definitivno značajno pomaže funkcioniranju naše jetre. I ne može biti jednostavnije, rekli smo, ovaj napitak napravite, problendate mi ga i pijete mi ga jednom dnevno. Pijte ga svaki dan kroz 10 dana, veliki broj vas će to itekako imati, dakle, zdravstvene blagodati. Kao i uvijek moram vas napomenuti, osobe koji prvi puta koristite bilo kojih od ovih dodataka, a može biti mliječni čičak, može biti šisandra prah, morate mi biti oprezni, u malim količinama prvo ih isprobajte i ako vaš organizam to adekvatno, dakle, prima, u velikom slučaju to i je situacija, onda ga možete konzumirati. I naravno, sve osobe koje imaju teške kronične bolesti, pijete velike količine lijekova, prije bilo kojeg konzumiranja novih napitaka se morate posavjetovati sa vašim izabranim liječnicima. I sve ono što trebate, kroz 10 dana svaki dan mi pijete ovaj napitak i ono što ću ja vama preporučiti, ovako, dakle, ajmo tako reći, režim kroz 10 dana vi bez problema možete nekoliko puta godišnje praviti ovaj napitak po 10 dana, pa napravite recimo par tjedana pauze, pa onda opet možete iznova i sa ovim napitkom značajno ćete poboljšati funkciju jetre, sprečavat ćete masnu jetru, cirozu jetre i naravno, ne daj Bože, onu najgoru situaciju vezanu uz rak jetre. A svi moji dragi gledatelji na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama
upravo iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknete na ikonu zvona i postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih gledatelja i pratitelja iz cijeloga svijeta, a ja ću se potruditi svaki dan dati vam pravilne zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnog vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji, koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi, naravno, koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.